Te li odlutati u svijet umjetnikova doživljaja uz prepuštanje osjetu i osjećajima, to možete učiniti razgledavajući bilo koju izložbu. No poželite li zaista odlutati u imaginarni svijet, posjetite izložbu Ivanke Iljanić u Pazinskom spomendomu. Skulpture koje to zapravo nisu i slikarstvo koje nije klasično, odlike su stila Ivanke Iljanić. Iako je po struci gospodarski aranžer i dekorater, put njena stvaranja vodi je izvan okvira zadane teme. Prepuštajući se mašti i kreativnosti, oblikuje novi svijet ili cijeli svijet na jednom mjestu. Šetajući među izloženim skulpturama, susrećemo se tako s gospođom u krinolini, djevojčicom sa šeširom, papigom, Egipćankom ili jahačem na konju. Baš kad pomislite da ste koraknuli u svijet Aliste u zemlji čuda ili neke bajke, glavni likovi se pokreću i treća dimenzija dobiva četvrtu, pokret. Život su izložbi udahnuli članovi art grupe Bez ambalaže, utjelovljujući u svom performansu jedinstvo živog i neživog. Odjednom se događa da poželimo oživjeti sve likove ili povjerujemo da su u njima zaista živa srca koja su se tek uspavala i skamenila tijelo. Jasno je da pripadaju drugačijem svijetu u kojem se lijepo doživljava neposredno, naborima, ukrasima, bojama ili sjajem. Oživljavanje je zapravo i postupak nastanka eksponata koje umjetnica oblikuje udahnjujući dušu metalu, papiru i najlonu. Iz okruženja skulptura u kojem sve pršti od života, pazinska izložba vodi nas i u mirnije vode slika Ivanke Iljanić. Ovdje se menuet u plavom nastavlja na reljefima u tehnici batika, a čudesan svijet razasutih skulptura svoju putanju smiruje na jednoj plohi.
dalje. Zlatko, slušaj.